dragi gledatelji, i dobrodošli na još jedan online susret projekta 2:1 u organizaciji SKACA. Današnja tema je dostojanstvo, a s nama je danas profesorica sa KBF-a koja je ujedno jedna od osnivačica prvog SKACA u Hrvatskoj, profesorica Jadranka Garmaz. Hvala vam što ste se odazvali našem pozivu i dobro nam došli. Hvala vam lijepa na pozivu, baš mi je drago biti s vama. Evo, za početak, profesorica Garmaz, biste li mogli reći što je to dostojanstvo? Što smatramo po tim konceptu? Dostojanstvo je sve ono što spada na čovjeka i uhvaća njegov skup vrijednosti, vrednota po kojim se on vrednuje i po kojim on u stvari nema cijenu. Sve ono što nema cijenu, Kant to jako lijepo kaže, razlikuje se ono što ima cijenu i dostojanstvo. Tako da, vrlo je zanimljiv taj koncept dostojanstva. On je u ranim vremenima u Antici, recimo, smatralo se dostojanstveni onaj čovjek koji ima vlast, položaj, moć, koji je izobražen, tako dalje. A s pojavom kršćanstva, u stvari, Augustin, na temelju i drugih filozofa i Tertulijana, dolazi do toga da čovjek ima dostojanstvo po tom što je on osoba. Što je on jedinka i osoba koja ima razum. Ja? I posebice, na neki način možemo reći, čovjekovo dostojanstvo, kad govorimo o njemu, počiva na tom što je on jedna neovisna jedinka, razumska, koja u stvari je slobodna osoba. I da pojam slobode, pojam osobe, razuma i jedinstvenosti obuhvaća ono što mi kažemo čovjek, to jest ono što čovjek ima, to je njegovo dostojanstvo. Znači, rekli bi se da je dostojanstvo neotuđivo čovjek. Znači, on ga ima samim time što je čovjek. Tako je, samim tim što je on čovjek, naravno da mi u kršćanstvu polazimo onda od onog temeljnog, a to je da je čovjek stvoren na sliku Božju, da on ima dej, da je on praktički Božje stvorenje i da potom on dobiva još svoje dostojanstvo. Još idemo korak dalje pa kažemo Isus se utjelovio i potom utjelovljenju što je Isus preuzeo i našu tjelesnost, i naš život praktički. Isus je u stvari prava slika Boga nevidljivoga, ili prvorođenac svakog stvorenja, po kojem mi ljudi onda imamo svoje dostojanstvo i to tako ukoliko smo mi odraz te slike. I naravno da onda, sad uključuje to dostojanstvo i pojam čuvanja dostojanstva i rada na tom dostojanstvu, jer mi uvijek možemo biti bolja slika, bolji odraz Krista u nama. A kako recimo pojam dostojanstva približi nekome ko nije možda blizak crkvi i ko to možda ne gleda na taj način? Iako i on ima jednako dostojanstvo, je li tako rekli? Tako je. Postoji dakle cijela tradicija istraživanja, filozofskih istraživanja, gdje možemo početi tog da je jednostavno u početku svega postoji jedno biće, bitak, čisti bitak i po kojem mi sami jesmo, po kojem smo mi sami i one osobe koje su jedinstvene, to možete poći, kažem, evo, ili od Kanta možda, ili puno ranije još od Tertulijana i drugih, koji kažu osoba sama ima svoju jedinicastost, po tom što je čovjek, ima svoju slobodu, ima svoj razum, ali Aristotel će reći da taj čovjek je i društvena životinja, i društveno biće. Dakle, sve to praktički obuhvaća onu osobu koja evo, ima u sebi takvo dostojanstvo da je slobodna, da je jedinstvena, da ima razum i da je društvena i na tom možemo dalje graditi. Naravno da kršćanstvo daje tu jednu posebnu vrednotu, da stvarno polazimo od toga da je svaki čovjek stvoren od Boga. Dakle, svaki čovjek, ne samo mi kršćani da smo pasali neko posebno dostojanstvo, nego baš da je čovjek stvoren na sliku Božju i da on može postati uvijek bolji, uvijek ta bolja slika. A spomenuli ste koncept slobode. Pa Viktor Frankl, on dosta priča o tome i u smislu, je li sloboda preduvjet dostojanstva? Ili čovjek koji nije slobodan također ima dostojanstvo? Mislim, jednako kao i čovjek koji je slobodan. Pitanje je što i kako mi poimamo slobodu, je li? Čovjek sam ti što je stvoren, on je stvoren kao slobodno biće. I sad je pitanje, postoji sloboda od i sloboda za. Mi smo slobodni da činimo dobro, ali možemo biti i slobodni od zla. Sad je kako i na koji, nekad smo ograničeni mogućnostima da recimo i Frankl i ostale možemo biti u takvim skučenim mogućnostima, da nemamo fizičku slobodu možda, a uvijek nam ostaje ona sloboda djeteta Božjega, ona sloboda ljudskog bića, jel, da možemo u svom umu, u svojoj psihi biti praktički slobodni i slobodno izabrati kako ćemo reagirati na situaciju u kojoj se mi nalazimo. Ima jedna pametna žena, vrlo je bliska njemu, a to je Charlotte Ruth Kohn. Ona je utemeljiteljica isto jedne, možemo reći, psihološke i pedagoške cijele teorije i u stvari cijelog koncepta koji se zove interakcija usmjerena na temu. Sjedište im je u Berlinu. Ona je u svom istraživanju došla do toga i na temelju svog života da što je sloboda ograničenija, to moramo ići manjim koracima.
To moramo promisliti na koji način, kako djeluje. Dakle, onda poduzmamo male korake, onda ne donosimo velike odluke o životu, nego mali, minimalni koraci. Uvijek nam ostaje ta odluka kako ćemo reagirati. Mm-hmm. A vi mislite da se u životu, to jest u obiteljima, u crkvi i među prijateljima dovoljno priča o tom konceptu dostojanstva? Je li se to dovoljno zastupljeno? Da. Pa, dakle, što se tiče crkve, crkva u svojim dokumentima o nekom malo samo želi pročitati možda svojih početaka, strašno puno piše o ljudskom dostojanstvu. To je nevjerojatno, ja bih rekla, nakon Biblije to je ono najviše tekstova ima baš o ljudskom dostojanstvu. Ne znam, imam Pavao II, on je doktorirao na temi Maxa Schellera, čovjeka o biće ljubavi. Piše o slobodi čovjekovoj za ljubav. Nakon toga nastavlja sa mnoštvom enciklika o dostojanstvu. Socijalne enciklike je popularnom progresijom, ne znam, Pavao VI isto tako, do današnjeg pape Franje koji govori o rubu, onom kad odete na rubne područje, da onima koji su evo na rubu. Znači, praktički crkva se jako puno zauzima za čovjeka i njegov dostojanstvo, naravno od početka života, od začeća do smrti. A sad, u općem nekom govoru, ovisi od obitelji do obitelji, ovisi od... ja mislim da je ta priča nije jednostavna, ona je teška. Ona obuhvaća, čim mi progovorite o dostojanstvu, na neki način se upitamo jesmo li dostojanstveni mi sami i povlače za samom konsekvencu kako ćemo mi reagirati. A to nije jednostavno, ljudi često zaziru od tih tema i tabuiziraju ih, ja bih rekla, pa čak i suvremeni mediji. A pa biste li vi kao majka rekli da su djeca možda kroz medije izložena jednoj iskrivnoj slici o dostojanstvu? Djeca imaju puno s medijima, dakle oni su rođeni u medijskom vremenu i prostoru i oni mediji razumiju možda bolje nas, zato su im bliži, zato na neki način idu prirodno medijima. Međutim, mediji imaju jednu svoju logiku. Oni nisu, osim ako su odgojni mediji, zaista pedagoški usmjereni mediji. U stvari mediji imaju jednu svoju, ja bih rekla, politiku da oni sve ono što kod čovjeka, praktički mi dijelimo čovjeka njegovo dostojanstvo i njegovu osobnost na to da je on individua, da je on jedinka, a mediji uzmaju, nije on samo individual, on je individualan, pa onda idu skroz na individualnost. Mm-hmm. Dakle, na neki način žele zaraditi na onim temeljnim čovjekovim osobinama. Smatramo da je čovjek slobodna osoba, ali onda mediji idu do toga da imaš potpuno slobodu, neograničenu slobodu. Dakle, to je poruka medija. Zato što oni imaju za sebe jednu filozofiju, to jest pedagogiju, svoju vlastitu, a to je da oni žele prodati svoje proizvode, kupiti naše vrijeme na neki bilo koji način. I utoliko jako utječu na djecu, to je s jedne strane odlično, dakle mediji su proizvod našeg vremena, mi bez njih evo i danas ne bismo mogli i moramo ih i moći i znati koristiti medijski i digitalno pismeno na sve načine, ali ta pismenost uključuje naravno i kritičko dešifriranje medija i njihove poruke. Te potpune slobode, potpune individualnosti, danas imamo ono wellness pedagogiju, dakle ti si zaslužio i zbog tog možeš sebi, tebe moraš priuštiti ovaj ili onaj proizvod i tako dalje. Tako mediji su, ja bih rekla, suprotni onom što mi u kršćanstvu želimo, uzdižu čovjeka na pjedestal Boga, a mi upravo želimo ići onim drugim putem. Ovo je kroz medije se dosta priča o seksualnosti, prezentira se na jedan način koji nije u skladu sa kršćanskim vrednotama, pa kako biste vi možda rekli, sad nevezano za medije, ali u smislu kada mlad čovjek i čovjek općenito malo posebno u tom nekom pogledu seksualnosti i kroz to mu se naruši dostojanstvo, kako se vratiti nazad? Je li on vrijedi dalje jednako, je li njegovo dostojanstvo narušeno samo ili je uništeno, nepovratno ili slično? Dakle, mi ne možemo, kad govorimo o seksualnosti, ne možemo odvajati tijelo i duh. Ja? I ta takozvana posebna osoba najčešće i nije tako slučajna. Ona je u stvari bila od nekog našeg ne trudjenja na tom području, ne rada na tom području. Mi smo nužno i tijelo i duša, i ako dnevno ne uzmemo neko vrijeme da vježbamo svoje tijelo, da vježbamo svoj intelekt, svoju dušu, duh, mi ćemo kad tad posrnuti ili ćemo jednostavno razumski samo listati po fejsu i po nečemu, gubiti vrijeme na tome ili će nam osobiti snaga pa će nas boljeti sve živo jer nismo se tijelesno bavili. Isto tako ćemo u duhu svom jednostavno se odmaknuti od Boga, od svih onih vrednota i vrijednosti. I onda smo sami izloženi svim mogućim padovima, mi ih nazivamo grijesima u kršćanstvu, u drugim religijama, isto tako neurednim sklonostima. A međutim, zaboravljamo da je to područje najteže. Najteže je pobijediti samog sebe, najteže je pobijediti
svoje neuredne sklonosti. I praktički naši ti padovi, nema tog grijeha koji Bog neće oprostiti, nema te muke i tog zla koji se u sakramentu ispovjedi neće izbrisati, ali ostaje naša sklonost. To je nama problem, što mi jednostavno od jednog čina, vježbajući se u činu, stvaramo naviku. Od vježbanja u navikama stvaramo karakter. Na neki način taj karakter poslije postaje naša sudbina, naša propast ili spasenje. Jel? I to je nama, mi moramo i nakon ispovjedi praktički raditi na tim koracima da se uzdižemo, da gledamo što je ono što nama kao ljudima koristi u našem i duhovnom i duševnom i tjelesnom razvoju u životu i kako ćemo u krajnjoj liniji ne samo prema sebi nego i prema drugima se ponašati. Hoćemo li braniti i čuvati na neki način i njihovo dostojanstvo. Da, a kako, na koji način mi to možemo bolje spriječiti nego riješiti? Na koji način možemo očuvati naše dostojanstvo prije nego što ga, kako bi rekla, okaljamo? Na koji način da riješiti? Dakle, čuvari dostojanstva su kreposti. Ja? To su kreposti, mi imamo one koje su nam kao ulivene, one su dane, Bog ih daje, to su vjera, ufanje i ljubav. Jeli? One su u nama, one su negdje u obilju. Međutim, one druge stožerne, one su stožerne, nas čuvaju. Ja? Prva od njih je razboritost. Ja? Razboritost je, Biblija je naziva trezvenost, trijezni budite, Pavao kaže, jer sam mi pitala što to znači, trijezni budite, to stvarno su oni toliko upijeli, a u stvari nije, to je glagol koji se tako na taj način tako koristi, trijezni budite, to u stvari znači upravo ovo, razborito prosuđuju svoje postupke, razborito koristi svoje vrijeme, svoje dane itd. Ona je najvažnija. Poslije dolazi i jakost, umjerenost i sve ostale, jel? Ali razboritost nas čuva od mnogih drugih grijeha i padova. Jel? I to je ono što mi imamo medijsku manipulaciju, danas ne znam kad uđete, pa i u sam dućan imate glazbu koja vam baš tako djeluje na određene stanice, da ćete bolje kupiti, ne znam, ne samo to, nego i toplina i tako dalje. Tako i mediji, oni imaju svoj način. Jednostavno, evo, tu možemo vrlo brzo pokretnuti, ja? Ili društvo, loše društvo, recimo tako. Ako ne razborito, ne znam, čitamo određene stvari, stupamo u loše odnose, biramo loše društvo, jednostavno planiramo svoje vrijeme, svoje dane. Znači, u biti mi svim nerazboritim postupcima i ponašanjem možemo zapravo jedino utjecati na našu sliku o vlastitom dostojanstvu, iako ono samo po sebi ostaje netaknuto, nedirnuto, jer je usađeno od nas od Boga. Tako je, mi nerazboritim postupcima jednostavno uništavamo te stožere. Na neki način sami tu taj odraz lica Božjeg, taj odraz Krista. A što je, ko je Krista? Krist je donio mir, on je kralj radosti, on je kralj mira, ljubavi. Dakle, svih onih karakteristika koje su božanske, a koje čovjek ima. I zašto je čovjek i takav upravo treba biti stvoren? Jel? Kad smo, znamo sami kad smo dobri, kako se sami sebi sviđamo. Baš smo zadovoljni, sretni kad učemo neko dobro djelo, ono, kad nekom nešto pomognemo. Kad zaista, evo, razborito, podijelimo te svoje snage. Ali ona uključuje i stvarno ono dnevni trud. Razboritost uključuje dnevni trud, ona uključuje dnevnu molitvu, recimo, ja? Neko vrijeme za sebe, pola sata dnevno uzeti i vidjeti 20 minuta, barem ogledati se u toj slici Bože, možda pročitati neko dnevno evanđelje, recimo to. Mi to u obitelji često znamo na večer napraviti prvo čitanje psalama i evanđelje ili samo jedno. Malo ogledati se u tom licu Božjem, pa se malo odmjeriti i dobiti neku snagu i onda se obnoviti. Ne možemo mi sami sebe obnoviti. To je iluzija, to je jeftina priča, ne? To možemo kupiti u bilo kojem časopisu ili neka tehnika. Tehnike su izvrsne tehnike komuniciranja itd. Ali bez etosa u nama, bez snage u nama, ja? Koja je u stvari božanska snaga, teško ćemo izići. Ja? Zato tu snagu treba tražiti, treba stvarno ono, truditi se. Ko može dnevno ići na misu, odlično, ali barem se moliti dnevno. Ja? I stvarno truditi se oko sakramenata, često ići na ispovijed. Evo, ugledati se stvarno u Bibliju i družiti se s dobrim ljudima, birati sebi društvo. A je tako osoba, malo pokleknem sam u tome, ima narušenu neku sliku o svom dostojanstvu i ulazi neke odnose. Kako se to ogleda u tim odnosima, na primjer bračnim vezama i slično? Da. Mi odrazujemo, ima jedna dobra formula, ne može se dati ono što se nema. Mi dajemo ono što mi imamo. Ja? Tako da mi uvijek u jednoj vezi, uvijek u nekom razgovoru ili odnosu su dvoje. Jer mi reflektiramo taj svoj odnos. Sad,
tu s jedne strane mi kao osobe bi morali paziti ne sad samo na svoje vlastito dostojanstvo, nego i na dostojanstvo drugoga. Na primjer, kakve riječi koristimo? Temelji naših rastava braka su vam, ne biste vjerovali, ton glasa recimo. Temelji puknutih veza, temelji neuspjeha nakon dugih godina, 7-8 godina idu i onda kažu ne, nećemo se što. Zato što je to glasa kriv, ona se nosom dere, ona galami ne mogu podnijeti, inače podnosim kao osobu ili on. Dakle, neke banalne stvari koje nisu banalne, ne, koje smo mi možda naučili, one su nama čini se same po sebi razumljive. Dakle, pazite na te osnovne stvari kojima štitimo i sebe i druge. Tako je, jer to je prava, ne samo manipulacija, nego idemo dalje na zaustavljanje. Ono počinje tako, da mi drugoga na neki način već svojim tonom glasa, onda naravno riječima i drugim stvarima možemo zaista povrijediti. Iz takvih odnosa treba izići. Dakle, tu nema čekanja, nešto će se popraviti, da potrebno je razgovarati, naravno, objasniti, potruditi se oko toga, ali vrlo brzo ako se vidi da tu nema uspjeha, najbolje je prekinuti takve odnose, nego se zakopavati posebice u mladi ljudi koji stoji pred brakom. Raditi na tome, danas postoje bračna savjetovališta, predbračna savjetovališta, njih koristiti, imamo fantastične mlade ljude, educirane i svećenike i laike u njima. I mislim da je to je odlično mjesto za dobiti neki dobar savjet. Ali ako ne, pa i u samom braku postoji rastav od kreveta, dakle od postelje do stola. I to je nužno potrebno često. Jer imamo istraživanja puno koje nam kažu da imamo jako puno nasilja. Doduše, razlikuje se ono nasilje u obiteljima i kućno nasilje, znate. Kućno nasilje mogu učiniti oni bračni partneri koji su izvan bračnim zajednicama i svi drugi koji žive zajedno. I stvarno istraživanja pokazuju da u tradicionalnim obiteljima, kršćanskim obiteljima je puno manje nasilja nego u ovim drugima. Ali svejedno je jako puno. Evo sad za vrijeme korone radili smo kolegica jedna istraživanja pa smo se neugodno iznenadili. Koliko stvari ima toga. Evo kažem, početak je, on se rano događa, treba preventirati to na sve načine, od ranog djetinjstva, od nekih naših razgovora u obitelji pa nadalje. Eto, tim nekim nasilničkim, zlostavljačkim odnosima, osoba se sigurno osjeća manje vrijedno, poniženo. Kako to oporaviti? Kako to svijesto dostojanstvo vratiti nazad u tu osobu? Da. Pa, zato što naš život nije neka mala, kratka svjećica. Je? Naš život bi trebao biti dobio si baklju, svjetla i ide bi je donijeti dok je neko drugi ne preuzme. Ja? Na neki način gledati o tom da mi smo sinovi svjetla, ja? Mi nismo neki mračnjaci. Ja? I imati taj osjećaj, taj pojam o tom da sam ja od Boga stvoren, da imam sve talente, da sve u meni postoji ono što je pozitivno i na to gledati. Znači, vratiti se na tu sliku, a njoj se izlagati. Ja? To nam neće neko drugi moći objasniti. Ja? Niko nama ne može otvoriti vrata naše promjene osim nas samih. Ja? Ona se kaže se da se uvijek promjena otvara iznutra vrata. Mora ih otvoriti onaj koji je vlasnik, ja? Te promjene. Tako i to. Ja ne mogu ponuditi, ja sam završila i profesor sa filozofije isto, radila sam jedno vrijeme kao profesor etike i tako, ali čak mi ni etički i filozofski odgovori ne drže vodu koliko i kršćanski. Jednostavno je taj Bog koji nas mijenja i njemu se treba izlagati, ja, u tom osobnom radu, u tom osobnoj molitvi. Ne znam, sad je korona pa je teško sa liturgijom i tako zajedničkom, ali uvijek postoji tabernakul, uvijek ostaju crkve u kojima se može kleknuti. I ta promjena se događa klečeći. Kao što se ispiti polažu sjedeći, možeš sjesti i učiti. E tako i ova osobna promjena u stvari treba iskušati one banke u klupama. I nema na druge, moje mišljenje je tako, moje iskustvo je tako. Da jednostavno izlažeći se Bogu koji te mijenja, Bogu koji je čista ljubav, vratiti ljubav u sebe, vratiti to povjerenje, to je jedno dostojanstvo, to je jedno znanje da sam sin i kći Božja, ja? I da nema to ko meni može narušiti tu jednu sliku, ja? I da se, ako se nešto i dogodi, uvijek to može vratiti preko molitve, preko sakramenta, kažem izvoli. Ja? Evo, raditi na tim kompetencijama, na neki način, i samopoštovanja u krajnjoj liniji, ja? Koje proizlazi upravo. Ko smo i što smo zapravo, djeca Božja, pa vrijedimo ono, jer smo stvoreni na sliku Božju. Tako je, evo, kažem, mislim da je Biblija jedna od dobrih knjiga, posebice knjiga Tobije, recimo, je fantastična,
za evo, te odnose i nekako evo pogledati se psalm isto tako, ako ne znamo moliti pročitati da molitvu psalmista, on isto često kuka, jadikuje i nekad i ono, ljut na one svoje bezbožnike koji ga proganjaju, ali tu oni nas uče moliti. Ja? I tu negdje izložiti svoje srce Bogu, to ranjeno srce koje, kako ćemo mi njega ljudi sami izliječiti, možemo mi nad njim kukati, plakati, ali nema dok njega ne izložimo svijetu, dok ne izložimo Bogu, ali reći, ja mislim, ti to možeš, ja? I oni kaže, dođite k meni koji se umorni, da reće, ja ću izliječiti, nećete vidjeti, ja ću. Samo se služi. Da, tako je, ali znate što je nama važno u ovom današnjem vremenu? Ono što on kaže, ja sam krotka i punizna srca. Mm-hmm. E to je ono što mi, današnji mediji, svijet nam govori, vi ste zaslužili wellness, ovo ili ono, ili jednom što sve ne. Ja? Mm-hmm. Umornom, iscrpljenom čovjeku koji stvarno je pod velikim stresom, to izgleda, čini se stvarno, je izbilja, ja sam zaslužio malo da odahnem. Ali nije to bilo kako odahnuće, ja? To je odahnuće nekako odmor u Bogu živome. Ja? Okay. I tu se njemu nekako izložiti i onda on, mm-hmm. on može. Evo, spomenuli ste poniznost. Koja poveznica među poniznosti i dostojanstvom? Kako, mm-hmm. kako u isto vrijeme biti i dostojanstven i ponizan? Mm-hmm. Pa to je jako povezano. Dakle, onaj najveći grijeh čovjeka, što mi nazovimo istočni grijeh u stvari, to je oholost. Ja? Da mi praktički imamo jednu umišljenost da smo mi smo vladari ovoga svog života, svog svijeta, svog slobodnog vremena i ono kako si učineš, kako si prostreš, tako ćeš reći. To apsolutno nije istina. Dakle, imati tu jednu poniznu dozu u sebi, to znači shvatiti se da mi je jedno darovano biće, nesavršeno biće, kontingentno biće, koje će proći, koje je došlo, koje ima svoj početak i svoj kraj na ovoj zemlji. Ono je biće je za vječnost, ali mi imamo neko svoje trajanje i svoje poslanje ovdje. I biti svjestan toga, to je poniznost, jel? Na neki način da su i drugi tu stvoreni, da mi možemo ljepše i zajedno živjeti, nešto dobro učiniti. Suprotno toga je oholost. Ona kaže, ja sam taj koji trebam sebi ugoditi. I ona potiče da sve onaj utilitarizam i sve ostalo, praktično da koristimo drugoga za svoje užitke. Ja? Da koristimo sve samo kako bi sebi ugodili. Ja? Nema tu dostojanstva. Ni jednom, ni drugom. Niti je čovjek stvoren da bude jedna životinja praktički koja ima razum samo i koja doslovce koristi sve resurse kako bi nekako sebi ugodio pa se pretvara u neku biće samo ugode. Ja? Potpuno pad, potpuno je dostojanstvo. Niti može drugoga tako koristiti. Ja? Zato je poniznost jako nam važna. Ja? Kako mi, na koji način uzimamo svoje vrijeme i sebe iz Božje ruke. Ja? Kako se primamo i kako drugoga primamo. Ja? To je, to je važno, zato nam je važno neko vrijeme uzeti u danu, u vremenu, malo razmišljati. Neko će moliti, znate, neko je, evo zaista i mi kršćani ćemo moliti, ali neko će ići u prirodu možda, jedan put jedno, otići u prirodu da se malo rastereti od toga. Neko će se možda baviti sportom jer mu je jako važno da se kortizola riješi ili raznih drugih jednostavno stresnih hormona, ali svako mora naći neki svoj način da se vrati upravo tu jednu realnu sliku jednog čovjeka koji je sposoban primiti dar i biti dar. Doticali smo se teme očuvanja dostojanstva. Kako se dostojanstvo očuvava u različitim sferama, u smislu samašta, veze, braka, ili postoje različite načine, s obzirom da se radi o tome da su u svim tim sferama drugačije opasnosti za narušavanje dostojanstva, napasti i sl. Da, pa različito je zaista živjeti u braku ili živjeti u samaštvu. U Bibliji recimo nalazimo priču o svetim djevicama, onda nalazimo priču o udovicama koje su moliteljice bile, jeli, koje su se zauzimale, koje su u krajnjoj liniji se zauzimale i za siromahe, onda one koje su pratile crkvu. Ja? Prva crkva praktički počiva na dijakonima i dijakonesama. Znači one koje su bile poslužiteljice, koje su kuhale apostolima, ali koje su ih pratile, o njima malo piše, ali piše. Ja? Dakle, vrlo različno mi možemo kreposno živjeti, jeli, i čuvati tu sliku Božju u sebi. Pa ja bih rekla, što se tiče prije braka, odnosa, jako su važni ti dugi nježni razgovori među budućim bračnim drugovima, među zadružnicima, da se dobro poznaju, da nekako se u jednoj intimi svoje duše upoznaju, da su možda najbolji prijatelji jednim drugima postali, da se stvarno mogu o svemu podijeliti, da su nekako evo, upoznati možda i sa manama, i mukama jedan drugoga i tako. Tako tu, ali
I to je to. Dakle, što se tiče predbračne veze, tu je jako, jako važno nastupati u neke intimne odnose. To nije neka stara proskula priča neka bezvezna, nego se radi zaista o jednom moralnom životu, životu vrlina koji će nam kasnije trebati za odgoj djece. Jer to sam ja na svojoj koži skusila kad nekam 10 godina ne spavate po noći jer su djeca uvijek mala, jedno, drugo, treće i radite. Među vremenom nam treba silna snaga, ja? I silno razumijevanje, a to ste mogli dobiti uvježbajući se prije braka u uzdržljivosti, ja? I u pomagajući svojoj obitelji dotadašnjoj i onim drugima koji su tu. Dakle, može se činiti dobra djela i na području osobnom i zajedničkom života. I tako steći kreposti i vrline koje su potrebne kasnije. U braku je to opet nešto drugo. Mi često koje smo majke mislimo joj kako se malo stignemo činiti dobrih djela ili malo se moliti. Ili, pitala sam jednu kolegicu koja ima 5 djece kako vi sad sa obiteljskom molitvom ono, različite su. Kaže ona, momentalno samo strelovite molitve. Nekad je potrebno samo i to, ali jednostavno u braku je dostojanstvo i muža i žene u tome da to svoje zajedništvo čuvaju, ja? Da čuvaju taj odnos svoj, ali kažem opet je to zajedništvo oko Krista, to je zajedništvo oko molitve. Ako nema dnevne molitve, ako nema zajedništva oko barem crkvenog stola, ja? A osobito obiteljskog stola, tu mi ne možemo govoriti o nikakvom dostojanstvenom niti odnosu samog prema sebi, kamo li prema djeci, recimo, ili sutra prema mužu ili ženi. Ja? To nas čuva nuka. Samački život može biti naravno život ljudi koji su možda evo, ušli u samostan ili na taj način se predijelili pa onda imaju jedan svoj ritam ili pravila života po kojem žive. A može biti i onakav da jednostavno evo, čovjek je, možda i nije izabrao da bude sam, ali je ostao sam. Tu postoji isto mnoštvo mogućnosti na koji način i kako sebe kao osobu dati. Jer nama je cilj u stvari života, ima ona knjiga od Fabrica Hadžaja, odlična je, on kaže uspjeti u smrti. Što znači uspjeti u smrti? To znači uspjeti u davanju drugom, uspjeti u životu, da se tvoj život, da ta svijeća svijetli svima, ako si je već dobio pa da zasvijetliš gdje god možeš u kakav god put. Ja? To je znači dostojanstveno življenje. Znači u svakom području, u svakom trenutku svog života, nekako gledajte da to svjetlo koje ti imaš, da ga upališ gdje god je na više, što više moguće. Ja? Evo sad palimo božićna svjetla, pa baš uživamo kad je sve nekako blistavo. Ali? I tako nekako, ako živimo dostojanstveno, znači trudeći se oko dobra, nastojeći oko dobra, ili kažem u kršćanstvu je to zajedništva sa Isusom Kristom oko Boga, onda možemo tom snagom živjeti dostojanstveno, ljubiti dostojanstveno, moliti dostojanstveno, raditi dostojanstveno, okrenuti se, obratiti se, nama je cijeli život praktičko obraćenje, mi malo pa se posrnemo, ja? To je nama, stepenicu po stepenicu, i onda se puno raditi na izvora i nastaviti To je baš to, mislim, treba vježbat kreposti od početka, naravno dobro je sad, ali opet primjer svetoga Augustina nam govori da nikad nije kasno, da se uvijek možemo raditi na te izvore. Eto, čitali ste ispovijesti, pa možete vam malo reći o tome kako je sveti Augustin gledao sam na sebe nakon svih tih grijeha koje počinio, jer znamo njegovu priču. Da. Augustin je jedna snažna osoba, snažan lik, njemu je trebalo duboko pasti, ti jaki karakteri, oni ne mogu dok oni skroz ne razbiju. Jednostavno to je tako karakterno, možda da je neko bio tako drugačiji karakter, ali drugačije je išlo. On dok nije sam sa sebi zgadio, vjerojatno nije niti pokušao vidjeti, da niti progledao, ali s druge strane njegova majka je molila za njega. Znači ona je ona, i to je često u pedagogiji tako, kad imate djecu koja su u adolescenciji ili u mladosti, a posebno jako je važno da stariji mole. Čak je jako važno u braku da vam, ili u završnju, da oni budući roditelji mole. Ja? Praktički da baka i djeda mole. Ja? Kad baka i djeda mole, oni čuvaju na neki način onu mlađu obitelj. Tako je Monika Sveta čuvala Augustina u jednoj milosti, ja? Koja se dogodila, to je od same Božje milosti. Bio da je on progledao, da se on obratio. On je tražio mir. On je tražio mir srca. Ima jedna rečenica kad on kaže nemirno je srce naše dok se ne smiri u tebi. Jel? Jednostavno, i on kad je našao taj mir, on se je spasio. Taj mir, Isus kaže ja sam vaš mir. Jel? Ja sam mir slavan. Jel? I onda, i čak prvo zanimljivo je Isus kad se objavljuje apostolima u nedjelju popodne, jel? On kad dolazi njima govori mir vama. Vrlo brzo u sljedećim rečenicama govori idete po svem svijetu, ne samo navješajte, nego opraštajte grijehe. On dovodi odmah iza toga u sljedećoj rečenici, praktički uvodi sakrament pomirenja.
uvodi ispovijed. Tako da je vrlo se stvari povezane. Tako je bilo i kod Augustina praktički, ja mislim da kroz molitvu svete Monike je on evo, dugo vremena nekako trebao da taj nađe mir. On je tražio mir, on je išao krivim putem, on je tražio. Najgore kad mi prestanemo. Znate, to je najgore. A dok god mi tražimo, Bog će već naći nas, on će nas naći. Neka ljudi čini se i dostojanstvo traže na nekim krivim mjestima, na nekim sferama koje se ne tiču Boga, crkve i tako. I čini mi se da često znaju i još dublje zagrijeti u tome svemu. Da znate možda onako iz praktičnog ovako, života primjera, to je neki primjer u kojem su mladi ljudi na pogrešnim mjestima tražili neko svoje dostojanstvo, ali u smislu da su gledali na dostojanstvo kao na neku samoaktualizaciju, ostvarenje, onako neki individualizirani pogled na to. A to je onaj funkcionalistički stil života, možda i u vremenu u kojem mi danas se nalazimo, da vidimo vezice, korupcija, ne znam što će mi sve pomoći, pa možda i neka maska, neke kompetencije ili nečega. To su sve neka prolazna rješenja, to je onaj prosopolna maska koja se stavi pa ona traje jedno vrijeme, moraš je kad tad skinuti. Ja, danas imamo problem s maskama u koroni, pa jedno čekamo da skinu, da udahnemo zrak. Znači, to je samozavaravanje. Ja? Samozavaravanje u raznim sferama, može biti neka titula, može biti neko prestižno mjesto ili tako dalje, ali mi imamo savjest, ljudi imaju savjest u sebi i ona kad tad će progovoriti. Ona kad imamo jedan znak u sebi, nismo mirni, nismo zadovoljni, nešto nešćemo, nešto nas žulja. Ono. I jednostavno, sveti Pavao kaže isto da mi je trn u tijelu da se ne uzoholi. Ja? Kad tad ćemo mi jednostavno početi razmišljati o tome da je to sve, progledat ćemo, samo šteta je vremena, Međutim, nekad je to vrijeme spasonosno, ovisno o našem putu, o našem životu i tako dalje. Ali evo zaista, zato nas čuva razboritost, to je važno i njegovati razboritost, čitati dobre knjige, uzeti jedan put mjesečno jednu knjigu ću dobro pročitati. Da jednostavno... Imate takvu preporuku za naše slušatelje, gledatelje, da, knjiga za mlade ovako? Da, ja bih bila možda ovdje... I kao pedagog Rošaka bi rekla može ova ili ona, jer zašto, koje su knjige? Knjige su dobre one koje su vama tada interesantne. Praktički po pedagogiji i kako mi učimo, to je ona pitanja koje se nama otvaraju, aha, ta knjiga je sad dobra za vas. Znači jednostavno otići, meni je Salezijana draga jer ima one male priče za djecu, ja sam kvazi da čitam večernje priče, pa onih 365 priča kratkih koje moj muž evo godinama čita djeci na večer, onda ja i sljedeći svoje večer malo jače, jer su one dobre i meni, ne samo i njima. Ali ima fantastičnih knjiga, jednostavno poći možda u neku od biblioteka, ja pozivam na Katoličke bogoslovne fakulte, imamo izvrsnu priručnu biblioteku, mogu je svi studenti Splita koristiti, pa malo pogledati ono što me zanima, malo prolistati i uzeti u ruke, aha, to je to. Jer ovako davati neke gotove ono, odgovore, pitanje na koje smo mi fazi i stadiju našeg razvoja. Recimo, crkveni oci su meni fantastični, ja? Rana povijest crkve, uzeti malo, evo Augustina smo danas povidjeli, ili bilo kojeg od crkvenih otaca, oni jednostavno pišu, vrlo jednostavno, a jako duboko, mogu ih svi razumijeti. Može početi od toga. Mm-hmm. Eto, hvala vam puno, meni je osobno bilo jako zanimljivo, ja se nadam da i vama, dragi gledatelji. Hvala vam na gostovanju, hvala vama, dragi gledatelji, što ste nas pratili i hvala svima koji su sudjelovali u realizaciji ovoga susreta. Vidimo se sljedeći put i srdačno vas pozdravljam. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. U davnim počecima, Bog stvorivši ljudsko biće kao muško i žensko, na jednak način daje osobno dostojanstvo muškarcu i ženi, na sliku i priliku Božju. Bog je stvorio Adama od praha zemaljskoga i u nosnice mu udahnuo dah života. Vidjevši Bog da nije dobro da čovjek bude sam, načini Evu od rebra Adamova. I njih dvoje stvoreni su jedno za drugo, da mogu živjeti u zajedništvu ljubavi. Zbog toga i muškarci i žene moraju njegovati i paziti na dostojanstvo jedno drugoga, jer naše tijelo hram je Duha Svetoga. Da Gospodin nam kaže, neka svaki od vas ljubi svoju ženu kao sebe sama, a žena neka poštuje svoga muža. U tajni blažene Djevice Marije prikazano nam je dostojanstvo i poziv žene, njezino značenje i uloga u dijelu spasenja. Ona je zajedno sa svojim mužem Josipom
bila odgovorna za razvoj svijeta te izgradnju boljeg društva. A Sveti Josip, on je pravi uzor i primjer današnjim muškarcima. Življenjem svog čestitog i pravednog života bio je učitelj ne samo Isusu, već svima nama. Stoga moramo biti svjesni da svaki čovjek ima svoje dostojanstvo. Svako ljudsko biće ima pravo na život. Ma koliko naši grijesi bili teški, kada učinimo samo mali korak ka obraćenju, shvaćamo da je on već krenuo ususret nama i da nas dočekuje na tom putu širom raširenih ruku. I ne zaboravite riječ Gospodnju, jer dragocjen si u mojim očima, vrijedan si i ja te ljubim. Ne boj se, jer ja sam s tobom. Amen.